Jeste, momci. Mislim, a je... Eto, to vam je bilo, drage gledateljice i gledatelji, srijeda u Otočcu, kišovita, prohladna, eto kažu da je i jugo jutro spuhalo, sad se smirilo, idem preko, je lagano, kući, dobar dan. Jel se pravilno kaže smrtovnica ili osmrtnica? Obavijest o pokojnom. Ovo sam pročita, pokojni Mile Vrajković. Eto, to bi bilo to. Drage gledateljice i gledatelji, kiša pada na polju, na polju, na polju. Bok. Srijedo moja, polako odlaziš. Da ovo pročitam. Kaže, rješenje o određivanju biračkih mjesta za izbore članova vijeća mjesnih odbora koji će se održati 27. studenog 2022. određuje se sljedeća biračka mjesta. Za mjesni odbor Drenov Klanac određuje se biračko mjesto broj 1 u kući Tomice Lončara Drenov Klanac 19 koji obuhvaća birači s prebivalištem u Drenovom Klancu. Za mjesni odbor Brlog i Brloška Dubrava određuje se biračko mjesto broj 2 u zgradi područne škole u Kompolju koji obuhvaća birači s prebivalištem u Brlogu i Brloškoj Dubravi. Za mjesni odbor Kompolju određuje se biračko mjesto broj 3 u zgradi područne škole u Kompolju koji obuhvaća birači s prebivalištem u Kompolju i Nikšić mostu. Za mjesni odbor Hrvatsko polje određuje se biračko mjesto broj 4 u zgradi područne škole u Hrvatskom polju koji obuhvaća birači s prebivalištem u Hrvatskom polju. Za mjesni odbor Ponor određuje se biračko mjesto broj 5 u zgradi područne škole u Ponorima koji obuhvaća birače s prebivalištem u Ponorima. Idemo dalje. Za mjesni odbor Švica određuje se biračko mjesto broj 6 u zgradi područne škole u Švici koji obuhvaća birače s prebivalištem u Švici. Za mjesni odbor Lipovlje Gorić određuje se biračko mjesto broj 7 u zgradi područne škole u Lipovlju koji obuhvaća birače s prebivalištem u Lipovlju, Crnom jezeru i Gorićima. Za mjesni odbor Kutre određuje se biračko mjesto broj 8 u zgradi vatrogasnog doma u Kutrevu koji obuhvaća birače s prebivalištem u Kutrevu. 10. biračko mjesto za mjesni odbor Podum Škare određuje se biračko mjesto broj 10 u kući Željke Batinić u Podumu, Podum 23 koji obuhvaća birače s prebivalištem u Podumu i Škarama. Za mjesni odbor Doljani ili Doljani određuje se biračko mjesto broj 11 u zgradi doma u Doljanima koji obuhvaća birače s prebivalištem u Doljanima. Za mjesni odbor Dabar određuje se biračko mjesto broj 12 u zgradi Lovačkog doma u Dabru koji obuhvaća birači s prebivalištem u Dabru i 15 polju. Za mjesni odbor Prozor određuje se jedno biračko mjesto i to broj 13 u zgradi područne škole u Prozoru koji obuhvaća birači s prebivalištem u Prozoru donjem i Prozoru gornjem. Za mjesni odbor Čovići određuje se biračko mjesto broj 14 u zgradi područne škole u Čovićima
koji obuhvaća birače s prebivalištem u Čovićima. Za mjesni odbor Ličko Leće određuje se jedno biračko mjesto i to broj 15 u zgradi područne škole Ličko Leće koje obuhvaća birače s prebivalištem u Ličkom Lešću, donjem kućni broj 165353, u Ličkom Lešću gornjem kućni broj 164. Za mjesni odbor Sinac određuje se biračko mjesto broj 16 u zgradi područne škole u Sincu koje obuhvaća birače s prebivalištem u Sincu. Za mjesni odbor Ravljane određuje se biračko mjesto broj 17 u zgradi mjesnog doma u Ravljanima koje obuhvaća birače s prebivalištem u Ravljanima. Eto. To je to. To sam ja na brzinu pročitao, vjerovatno ste skužili o čemu je riječ. O biračkim mjestima za glasanje, ko će voditi mjesne odbore po selima. Eno i Vinko je bio tu. Šta ima Ilija? Evo, i to je to.